Na svjetsku izložbu u Briselu uz potporu Varaždinske županije prijavljena su samo 2 uzorka bućinih ulja najnagrađivanijih županijskih proizvođača, OPG-a Andreje Petrović iz Varaždina i uljare Agroprom vlasnika Matije Patrčevića iz Nove Vesi Petrijanečke, i oba su dobila zlatne medalje. Andreja Petrović je zajedno sa suprugom proizvodnju ekološkog bućinog ulja pokrenula prije 10 godina. U tih 10 godina smo mi došli do nekakvih rezultata. Znači, dobili smo niz nagrada i u Austriji i tu kod nas na izložbama, a sad ova je vrhunac i odnosno šećer na kraju, možemo tak reći. I dok je komisija ovo bućino ulje prepoznala kao ulje uglađenog i suptilnog okusa, nagrađivano ulje iz uljare Agroprom ovaj je put u jakoj međunarodnoj konkurenciji uz najviše ocjene dobilo i epitete bogato i aromatično. 2018. godine smo bili šampion u Varaždinu sa bućinim uljem. Prošlu godinu osvojili smo zlato u Klagenfurtu, a evo kao što su i rekli, stvarno najviše se ponosimo time što smo sad i osvojili, znači, tu svjetsku izložbu koja praktički za cijeli svijet zna za nju. I tu smo osvojili, evo, hvala Bogu, zlato na koje smo jako ponosni i nadamo se da ćemo i dalje nastaviti sa proizvodnjom bućinog ulja, a nadamo se i sa tom kvalitetom. Na svjetskoj izložbi u Briselu bućina ulja po 25 različitih parametara ocjenjivala je komisija koju čine ugledni profesionalci, kuhari s Mišlenovim zvijezdicama, članovi Francuske kulinarske akademije, sveučilišni profesori, kemijski inženjeri i nutricionisti. U ovoj komponenti koja se zove bućino ulje, premium bućino ulje, dakle čisto, 100%, najkvalitetnije, što se može u toj niši proizvesti. Mi smo oduvijek ovdje smatrali da su naši proizvodi prvorazredni, međutim odlučili smo prije nekoliko godina, da budem precizan prije 3, to i potvrditi specifičnom nišom utakmica u kvaliteti bućinog ulja. Oni su se održavali na regionalnim pa i hrvatskoj razini, ali mi smo to odlučili otvoriti i prema svijetu, odnosno primarno Europi i europskim proizvođačima, jer ovaj dio Europe to prepoznaje i visoko cijeni i tu su oduvijek se smatra da su ovdje najkvalitetnija bućina ulja, Štajerci i mnogi drugi. Varaždinsko bućino ulje, koje odnedavno nosi oznaku zemljopisnog podrijetla na razini Hrvatske, a očekuje oznaku i na razini Europske unije, još se jednom potvrdilo kao vrhunski proizvod, koji će uskoro konkurirati i za najsjajnija odličja na 18. svjetskoj izložbi ulja u Parizu.